Karadiću, HDZ-ovu načelniku općine Stankovci, nepoznati je vandal u novogodišnjoj noći posjekao 104 masline i tako mu nanio štetu od 300.000 kuna. Više zna Žana Ljuština koja nas čeka u Zadru. U tijeku je policijska istraga koja bi trebala utvrditi tko je počinitelj, iako se već sada nagađa da je riječ o politički motiviranom činu. Prethodna je kampanja bila vrlo prljava, pa načelnik Baradić misli kako bi odgovornost mogao snositi netko tko je bio u suparničkom političkom timu. U Stankovcima je bio Ante Kolanović. Ovo je slika koju je Baradić zatekao kad je prije nekoliko dana došao obići maslinik. Vandal je pod okriljem novogodišnje noći preskočio žičanu ogradu i za nekoliko sati vjerojatno malom sjekirom uspio posjeći 104 stabla, probiti rezervoar za vodu i pokušao provaliti u kućicu. Baradić tvrdi da ne zna zbog čega bi itko to napravio. Posao koji radim, nastavim ga raditi savjesno, pošteno, odgovorno. Nikome, koliko je meni poznato, nisam nanio neku štetu da bi trebao biti razlog nešto ovako. Možemo svi pogriješiti, no međutim ovo jednostavno nema opravdanja. Baradić vjeruje da je stabla posjekla poremećena osoba. Motiva bi moglo biti u nedavno završenoj, nikad prljavijoj političkoj kampanji. Mislim da nije u redu s te strane. Ako je normalna osoba to napravila, onda je za zatvor. Neko ima nešto protiv njega. Može slobodno reći, doći, a ne na takav način to rješavati. Ako je to napravio, vjerojatno nije razmišljao o posljedicama. Posljedice mogu biti nezgodne jer policijska istraga traje. Neslužbeno doznajemo da osumnjičeni postoje, ali policija iz slučaja u slučaj ponavlja uvijek iste riječi koje nikomu ništa ne govore, a još manje znači. Jel imate ikakva saznanja? Pa obzirom da je u tijeku kriminalističko istraživanje, ne možemo govoriti o detaljima. A detalja je mnogo. Valjda ćemo ih uskoro i doznati.